Dobar dan, dragi moji, neka vam je sretna stara i neka vam je još sretnija nova godina. Ovo je vrijeme onako jednog užurbanog, lijepog, radosnog iščekivanja i zapravo je to doba nade. Nade da ta godina koju ispraćamo danas će biti gora, lošija, teža od one godine koju dočekujemo noćas i zapravo neka bude tako i na taj način je sve kako treba. Ljudi, ovih dana baš, znači, vrijeme je takvo, sa ljudima sa kojima radim, znači, ovako jedno lagano prisjećanje, znači, svima sam dala jednu malu vježbu, a to je nađite riječ koja će označiti 2023. Neka ona sadržava sve ono što želite ostaviti iza sebe, a potom nađite riječ koju želite dati 2024. i neka ona sadržava sve ono što želite da vam donese, da vam dođe, da vas dočeka. I neka bude tako. U novu godinu svi ulazimo sa nadom, svi želimo donijeti nešto novo, nešto bolje, učiniti svoj život boljim. Vidjet ćete, bit će novosti i na mom kanalu, tako da, ali to neću staviti u ovu čestitku. U svim tim promjenama, u svemu u što ulazite, neka vas uvijek ljubav vodi, jer kada vas ljubav vodi, uvijek ćete biti na pravom putu. A kada ljubav pobjeđuje, naši su jači. Neka vam je sretna stara i neka vam je još sretnija nova i neka je još puno predivnih godina pred nama. Sretno!